Ljubić brza torta sa malinama sastojci za koru, 500 g keksa 500 ml jogurta za fil, 6 dl soka od jabuke 2 kesice pudinga od vanile 8 kašika šećera 300 g malina za dekoraciju, 100 g šlaga u prahu priprema pripremiti sastojke. Izlomiti keks na sitne komade, preliti jogurtom, promešati i ostaviti desetak minuta. Staviti sok u šerpu, pustiti da provri, pa skuvati puding pomešan sa šećerom. Mešati dok se ne zgusne. U kalup staviti smjesu od jogurta i keksa. Poravnati kašikom, preliti koru vrućim pudingom, pa poređati maline. Pustiti da se ohladi, umutiti šlag po uputstvu sa kesice, pa dekorisati tortu. Prijatno! Za najnovije recepte kliknite zvon, s like i subscribe.